Što se tiče turističkih rezultata, za prva 3 mjeseca njih smo objavili jučer, vidite da možemo biti zadovoljni i to je na tragu svega onoga, svim našim nastojanjima da turističke rezultate poboljšavamo u vidu dolazaka i noćenja upravo u ovim periodima turističke predsezone i podsezone. Tako da je to upravo na tragu onoga što želimo, ali naravno sa jednom velikom dozom opreza, zato što ova situacija koja je trenutno prisutna u svijetu, ova kriza koja je i geopolitička, koja je i gospodarska, ekonomska, koja je naravno u jednom smislu i turistička, ona će se najviše reflektirati na stanje dolazaka i noćenja upravo u ono doba godine kada mi imamo i realiziramo najveći broj noćenja, to je dakle ljeto, to su najviše mjesec srpanj i kolovoz gdje realiziramo i do 50% svih turističkih dolazaka i noćenja, tako da se sa svim naporima moramo fokusirati upravo na taj period i ono što sam već govorio cijelo ovo vrijeme, da cijeli turistički sustav pripremimo, da odgovorimo na najbolji mogući način na ovaj izazov, na način da eventualno nekakve sada i nestabilnosti i nekakve gubitke podijelimo solidarno po cijelom lancu vrijednosti, a da ne prebacujemo sve na kupca, zato što u tom trenutku, u situaciji kada jedan veliki dio gostiju će izostati koji putuju određenih dijelova svijeta, upravo će biti borba za svakog gosta iz Europe od naših konkurenata u ovom mediteranskom europskom bazenu, a ako ponudimo dobre pakete, dobre aranžmane, dobre cijene i ako realiziramo sve ono kako smo planirali, te kako imamo priliku ne samo imati dobre turističke rezultate u ovoj godini, nego napraviti jako dobar temelj i za sljedeću turističku godinu.